Dobar vam dan, cijenjeni gledatelji. Na početku smo Blic vijesti LTV-a. U protekla 24 sata Hrvatska broji 394 novozaražena od koronavirusa. Od toga ih je u Dubrovačko-neretvanskoj županiji 72. Broj aktivnih slučajeva danas je ukupno 2893. Među njima je 770 pacijenata na bolničkom liječenju. Od toga je na respiratoru 65 pacijenata. Preminulo je 11 osoba. U samoizolaciji su trenutno 13382 osobe. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji u posljednja 24 sata izliječene su 43 osobe. Na području od Stona do Konavala trenutno je 629 aktivnih slučajeva zaraze, a u Općoj bolnici Dubrovnik hospitalizirano je 50 pozitivnih osoba. 6 pacijenata zahtjeva intenzivnu skrb, od kojih su 4 na invazivnoj ventilaciji, a 2 na neinvazivnoj ventilaciji. U samoizolaciji je 1427 osoba. S obzirom na pogoršanu epidemiološku sliku općine Župa Dubrovačka, ondje su uvedene posebne mjere. Dječji vrtić u Župi tako je prekinuo redovan rad. Općina je ukinula neposredan rad sa strankama, a zabranjuju se i sva sportska okupljanja i treninzi. Ove mjere uvode se preventivno u cilju suzbijanja širenja zaraze te zaštite građana, ali i djelatnika, od nepotrebnog izlaganja rizicima, navode iz općine Župa Dubrovačka. Loše vijesti za pušače, od jučer je povećana cijena cigareta. Pitali smo vas što mislite o tome. Mislim da je to ok. Zašto? Cigarete su nešto bez čega možemo živjeti, znači nisu nužne. S obzirom na situaciju u kojoj jesmo, smatram da nije vrijeme za poskupljivanje cigareta. Jel mislite možda da će porasti crno tržište sada? Pa, moguće. Lockdown, samoizolacija, respirator, tabu, sve su to riječi koje se pokušavaju zamijeniti hrvatskim riječima. Tako su časopis Jezik i zaklada dr. Ivan Šreter objavili popis od 19 novih riječi koje su izabrane u uži krug, od kojih će 3 biti proglašene najboljima i nagrađene. Pitali smo vas kako se snalazite s novim riječima. Društvostaj ili obustavka? Zaustavi, zapriječit nešto. Obustavka ili... Ili društvo staj. To mi je još jače. Znači, društvo mora stati. Pa ne treba nam ta riječ. Mi smo stali odavno kao društvo. Što sad? Ne treba tu izmišljati. To bi bio lockdown. A rukozborac? Nešto kao pantomima, ne znam. Možda ljudi koji su gluhonjemi, pa... Samo osama. Samo osama? Da. To valjda kad je čovjek sam, jel? Valjda, ne znam, nema pojma. Prvi put sam tu riječ. Kažu samoizolacija. U današnjoj emisiji na dnevnoj bazi ekskluzivno gostovanje, dopredsjednik rukometnog kluba Dubrovnik Ivo Dragić i trener Ante Lagator. Tema je dakako osvrt na situaciju u kojoj revoltirani igrači ne žele igrati. Klub koji iz godine u godinu bilježi manjak osnovnih sredstava, financijskih sredstava, evo ga, 4 godine, stalo je u minusu. Ko taj minus dava? U mene žena. Ne ja. Tu su problemi. Ja uzimam. A koliko se davam? A uzeo nisam ništa. Lažu za mog sina da je na plaći. Da sam ja jedini na plaći. Najdraži vam je. Sad ću vam ovo kazati. Ovo se vrati. Moramo završiti stvarno. Evo samo to šećete. To je to. Jedan bivši igrač je rekao. I to mi je najdraži komentar. Maro Davelić je već od Iva Dragića. A vremenska prognoza i sutra će u svakom smislu biti povoljna. Do kraja dana sunčano i vedro. Na Jadranu će puhati umjerena bura koja će sredinom dana oslabjeti i krenuti na sjeverozapadnjak. Temperatura zraka od 9 do 16 Celzijevi stupnjeva. Gorica 12 Celzijevi stupnjeva, Cavta 14, Gruda 13, Župa 14, Mokošica Gruž 17, Lapad 16. Metković Vid 18, Ploče 16, Lastovo 13, Mljet 12, Vela Luka 13, te Korčula 14 Celzijevi stupnjeva.
Sutra sunčano i uglavnom vedro. Vjetar slab, na moru do umjeren sjeverozapadni i zapadni. Najniža temperatura zraka između 4 i 8 celzijevih stupnjeva, a najviša dnevna uglavnom od 13 do 18 celzijevih stupnjeva. U četvrtak i dalje sunčano i vedro. Puhaće umjeren sjeverozapadni vjetar. Temperatura zraka od 4 do 14 celzijevih stupnjeva. Na kraju smo Blic vijesti LTV-a. Hvala vam na pozornosti. Ostanite i dalje uz naš program. Ne propustite naše središnje vijesti od 17.30. Pratite i naše druge emisije te naše društvene mreže. Čitajte i Glas grada i naš Libero portal. Ugodan vam nastavak ovoga dana.